Naše vojske odredili su da se u Dunavu kod Zemuna potopi monitor Sava, koji je nedavno opet bio dignut na površinu vode, da ponovno posluži svoje zadaći, ali ovaj puta pod hrvatskom zastavom. Ubojno streljivo, koje je trebalo drugima donijeti smrt, ostalo je neiskorišteno. Ovaj brod, koji je preko godinu dana počivao na dnu rijeke, doskora će ponovno zakrstariti Dunavom kao branitelj i čuvar istočne granice Hrvatske države. Hrvatska nije samo prirodnim ljepotama obdarena država, ona je bogata i po svom prirodnom blagu i po plodovima svoje zemlje. Zloguki i znavjerni proroci proricali su nam još pred zimu crne dane. Oni su ih vjerojatno i željeli, ali poglavnik i ustaška vlada vodili su i vode još uvijek najpomniju brigu da se svakom Hrvatu i svakoj Hrvatici koji žele biti ispravni članovi svoga naroda osigura čovjeka dostojan život. Da nije bilo zločinačke djelatnosti odmetnika, radi kojih zemlja nije dala sve ono što bi mogla dati u mirno doba, mi ni u ovim ozbiljnim vremenima ne bismo osjetili nikakvih posljedica ratnog stanja. Pa i ovako, zahvaljujući prirođenoj i ukorijenjenoj marljivosti i svijesti hrvatskog seljaka, mi, kako je rekao i sam poglavnik, živimo još uvijek daleko bolje nego mnoge druge države, pa čak i one u kojima više ne pucaju topovi, niti praskaju puške. Hrvatski seljak, koji se u isto doba puškom u ruci bori protiv ostataka neprijateljskih snaga i znojem lica svoga sprema hranu svima nama, dokazuje time najjasnije koliko je njegova velika ljubav i odanost prema njegovoj državi Hrvatskoj. Pogled na glasovite Baške solane. Pripremanje bazena za natapanje morskom vodom. I ribari su uvijek na poslu.